Kako izgleda strategija za jedan restoran? Ajmo uzeti restoran za primjer. Bili smo ranije isto tako razgovarali koliko uopće ono, ljudi ima spremnu strategiju, ako ne neki imaju u glavi, ali jako malo njih ima napisano, ali nije ni bitno. Bitno da imaš neku viziju kako želiš nešto posložiti, kako nešto želiš ispričati. Ali da, ono, za naše tu gledatelje, kako bi u praksi trebala izgledati jedna strategija za restoran koji se tek otvara i koji su to neki koraci koji ta strategija treba uključivati i sadržavati? Pa evo, na, na plastičnom primjeru, znači klijenti su znači, godinu dana unapred odlučili u principu da će proširiti poslovanje, otvoriti novi restoran. Konkretno radi se znači, o restoranu Marvel u Zagrebu, steakhouse koji je otvoren znači, u drugom mjesecu. I uh, u tom znači periodu kad su oni zapravo uh, odlučili da idu u taj novi projekt uh, je počela zapravo i naša suradnja i uh, recimo to je nekakav ono idealan uh, moment i idealan, idealna neka Rijetko Da, od samog put, poče, od ideje da se uključiš tako, od same ideje. Tako to je. savršeno, to se rijetko. Kad se to de, da, rijetko, da. rijetko kad se desi, ali recimo to je idealno jer onda ti zapravo uh, možeš mislim ja mogu pokazati zapravo neku tu ono širinu, ne? Kome je zna koristiti? Ja sam jako zapravo ovoga ono o, o, dobar igra... Pokriva široki Pokrivam sredne, tako, spektar, tako, da, o, mogu biti korisna znači ono na više polja, tako da sam znači s njima bila na, na, na puno sastanaka koje je zapravo Možda nužno, ono nisu kao, činilo bi, činilo bi se da nisu moj pah tipa i sa arhitektima i, i kad smo birali, znači, kad smo kreirali logotip i, i sto nekih stvari, znači, i onda zapravo dio posla i preuzmem ja uh, u tom kontekstu oko kreiranja, znači, samog nekog vizualnog identiteta i onda zapravo ti kreneš raditi pripremu, jer... Uh, nije poanta, znači, ono, uh, otvoriti restoran, pa onda sad iz nule, ono, na mišiće, nego ako ti možeš graditi priču, to ono, onda je puno lakše mi smo znači ono otvorili smo profile na društvenim mrežama vrlo rano e, snimali smo znači znali su ali to evo kad znači klijent zna što želi oni su znali da žele na otvaranju znači e, imati jedan mali video koji će pokazati kako se zapravo cijeli taj znači ovoga... Od do tako je i onda da. smo ti mi znači ja sam svaki tjedan bila kod njih na gradilištu znači o, o, i znači snimali smo kako se je restoran radio tako da znači evo baš neki dan smo komentirali, znači imam preko tisuću, znači, ono fotki i videa, znači sa lokacije, a restoran je otvoren, znači ono sad u ovom periodu, znači možda ono dva mjeseca, ne? Ali se to pripremalo sve unaprijed. Gradila se ta nekakva marketniška priča, pričali smo o tome i onda sad to kada ja kažem, znači nije moj posao, znači i moj Znači, rad s njima ne počinje i ne završava u trenutku kad ja dođem k njima na sastanak, nego kak se ja, znači, družim i sa novinarima i s nekim raznim uključenim stranama, onda znači pričaš s ljudima. I zapravo do trenutka kad se znači Marble otvorio, mislim da smo imali onak vjerojatno 2000 followera, znači ono prije, prije samo ono, samog dana otvaranja. Svi mediji i novinari su znali ovoga što se događa, sa svima smo imali dogovorene nekakve priče unaprijed što želimo, kako želimo, svakom je pokrio nekakav svoj segment i to se onda ono, kvalitetno se odradilo. I onda je to rezultiralo time da znači, je restoran uh, prvih mjesec dana znači imao waiting listu. Kad je uh, počeo taj angažman, uh, znači ono period od ideje uh, idemo otvarati novi restoran, do trenutka otvaranja koji je, je to vremenski pa, period? Čisto kontekstu... da ljudima približimo uh, koliko ti imaš posla uh, oko same pripreme prije nego što je uopće objekt otvoren. To spominjem zato što se to može povezati uz bilo šta, šta god radiš. Ljudi misle ok idemo loš sad brdo ono svega pa. otvaranje. A marketing je cijela priča, na kraju krajeva nije nebitno samo će se desiti. Godina dana je na kraju to se. Godina dana ali je. Godin, ali mislim, godina dana je zapravo bila od momenta kad su oni odlučili da će to ići, ali onda smo mi smo ono od day one počeli raditi marketing. Mm. Jer... Eto, to je to, to je to ono što, što je bitno za naglasiti. Uh, uh, to je recimo uh, puno bolje, čak kolno koliko god ranije zapravo, mislim, moj savjet je, razumijem, to je uvijek trošak koji se ne vidi do momenta dok restorani nije otvoren. Znači, ovoga, i onda, znači, i nije nešto što se može desiti preko noći. I svi to gledaju, znači, marketing je uvijek na troškovnoj strani, znači. Ali, ako se to dobro odradi, ta priprema, onda to rezultira, znači, to što sam rekla ono waiting listom punim restoranom što zapravo svi mi želimo ali i nije tu onda nije tu kraj